Po isteku 31. marta općina Lukovac zvanično nema model financiranja jer na posljednjoj sjednici općinskog vijeća nije postignuta saglasnost oko budžeta za ovu godinu. Kako je na preskonferenciji istakao načelnik Lukovca Edin Delić, između ostalog došlo je do razilaženja i u mišljenju oko dizanja kredita za investicije i dugove koje općina ima od ranije. Njegov prvi prijedlog je bio, kako istakao, da se kredit podigne na rok od 8 godina, ali je kasnije smanjen na 5 godina kao i visina kredita. Naime, prvo je ponuđen iznos od 6 miliona koji je smanjen na 3 miliona konvertibilnih maraka. Na kraju se ipak odlučio za proglašenje budžeta kojeg smatra i razvojnim, jer od cifre od oko 25 miliona konvertibilnih maraka, nešto više od 9,5 miliona konvertibilnih maraka se odnosi na investicije. Ko imajući u vidu na ove stavke koje se odnose na investicije, a to su dakle dva makroprojekta, Vacan, Spreča, Jala, Čurija, same te investicije čine budžet razvojnim. Dakle, mi i to što se zadužujemo, ne zadužujemo se za potrošnju, nego zadužujemo se za investicije. Dakle, u tom smislu se budžet može smatrati razvojnim. Priča o kreditima još uvijek nije završena. Ja moram vrlo pažljivo izučiti pravni osnov. Naš pravni sistem je vrlo kompleksan. Dakle, moguće je da se za kreditne zaduženja moramo ponovo obratiti vijeću, a moguće je i da se može provesti procedura bez vijeća. Na kraju na preskonferenciji načelnik Delić je kazao da će nakon usvajanja budžeta uslijediti zamjena rasvjete, čišćenje ulica i krpljenje asfalta u mjesnim zajednicama gdje je to potrebno.